Iznajmljivači su blagorečeno bijesni, opravdano bijesni. To je jedan, ne znam kako nazvat taj potez, bahat, bezobrazan, neznalice ga donose, ne znam uopće što da kažem. Nakon što su u prošloj godini podigli paušalne poreze za iznajmljivače do 500%, zatim su tražili sniženje cijena od 10 do 20% i sad najavljuju opet povećanje poreza. Pa šta su iznajmljivači krivi više ovoj vladi? Mi smo dežurni Pedro koji mora platiti za sve. Ljudi kažu da sljedeće što očekuju da nas vlada počne tući. Evo, ne znam šta drugo reći. Znači, apsolutno jedna mjera koja je nepotrebna, koja je pretjerana, koja nije napravljena nikakva analiza za nju i još pritom se naziva antiinflacijskom. Jel će li povećanje poreza iznajmljivačima možda smanjiti cijenu u trgovinama? Hoće li smanjiti troškove glomazne, neučinkovite državne uprave, općenito cijele države? Znači, vlada ne radi nikakve reforme, vlada jednostavno uvodi nove poreze i to je jedino što radi, a poreza, hvala Bogu, u Hrvatskoj ne nedostaje. Ministar turizma Tonči Glavina poručio vam je pred nekih mjesec dana da snizite cijene 10 do 20%. Sada ovo je za vas praktički novi udar. Znači ovako, ministar je to predložio opet bez ikakvih analiza, bez ikakvih temelja na temelju čega bi ljudi to mogli napraviti. Uzmimo u obzir da iznajmljivačima se, osim što im se povećao dramatično prošle godine porez, povećala se i boravišna pristojba, turistička članarina, iznajmljivači plaćaju PDV na booking internetskih platformi, plaćaju također i hrvatsku televiziju, pretplatu hrvatskoj televiziji cijelu godinu, bez obzira što možda iznajmljuju 2 mjeseca. I kad cijenu ne formira ministar turizma, mi više nismo u planskoj ekonomiji, mi smo na slobodnom tržištu, a slobodno tržište kaže da se cijena formira na način da prvo ugradite u nju troškove. Naši troškovi su strahovito porasli. Na koji način da snizimo cijene, a tim više kad uzmemo u obzir da najavljuju još i povećanje poreza. Što vam kažu iznajmljivači iz vaše udruge? Jesu li ljuti, bijesni? Pretpostavljam da jesu. Jako su bijesni. Mi smo jučer dobili nakon ove najave o povećanju poreza, mi smo dobili na desetke mailova u kojima ljudi traže da se prosvjeduje, da se izađe u prosvjed, da se javno na ulicama pokaže nezadovoljstvo, da oni nisu ovce za šišanje, doslovno citiram riječ jednog iznajmljivača, jer da one koji pune državni proračun se kažnjava na ovaj način za njihovo vlastito ulaganje, njihov rad, bez ikakvih donacija države, bez ikakvih sufinanciranja države, a onda će se te iste koje se sad oporezuje dodatno i kažnjava, kasnije tražiti da izađu u susret upravo s ovim 10 do 20% snižite cijene kako bi napunili državni proračun. Pa to je skandalozno. Evo, ministar je sinoć, čini mi se, u svojoj objavi na Facebooku kazao da su ga ipak neki poslušali i kaže da su snizili cijene 10 do 20% i imaju nekakve promotivne akcije. Ne znam na koga točno ministar misli. Ako su neki ljudi snizili cijene, onda su možda procijenili da im booking ne ide dobro, što je uobičajeno da ljudi rade. To se svakodnevno događa kod svakog iznajmljivača, znači dnevno se korigiraju cijene. Ne znam da li su ga poslušale državne tvrtke, recimo nacionalni parkovi, ACI, razni drugi koje su vlasništvo države i koji su, koliko sam upoznata, podigli cijene. Koji je vaš sljedeći korak? Hoćete li možda ići prema vladi? Pa mi ćemo svakako ići prema vladi i prema oporbi s jednim prijedlogom vezano za ovaj, ne znam kako ih uopće nazvati, nerazumne blaga riječ. Da se jednostavno takva odluka poništi, ona je, opet ponavljam, neargumentirana na nikakvim temeljima, ne postoji analiza temeljem kojeg bi se ona donijela, osim čistog krpanja državnog proračuna. Dostaću i ovo. Ne radi se nikakva mjera prema tome da se smanji trošak države, nego se isključivo teret prebacuje na male privrednike, u ovom slučaju iznajmljivače. Ja sad o njima pričam. Da bi se tako nešto provelo, da bi se provela bilo kakva ušteda, trebalo je prvenstveno napraviti analizu troškova koje država radi, a ne lupat po onima koji sami sebi stvaraju prihode. Zapravo ti prihodi su u principu usmjereni na popunjavanje rupa iz kućnog proračuna. I još jednu stvar. Ako je cilj da se iz šupljeg u prazno zatvori rupa koju će izazvati promjene vezane za povećanje mirovina, onda ću istaknuti ovo, da obično povećanje mirovina će dovesti od nekih 15 do 30 eura povećanja. Ukoliko je umirovljenik ujedno i iznajmljivač,
a takvih je jako puno, jer ne mogu drugačije preživjeti sa tim mizernim mirovinama s kojima ne mogu vrlo često platiti ni lijekove, onda će taj iznajmljivač koji je u ovoj prvoj kategoriji koja je najviše zahvaćena u Hrvatskoj, prva kategorija koja će imati povećanje od 100 eura po krevetu, ukoliko ima 4 ležaja, samo to je jedan apartman najčešće, njemu bi se mirovina morala povećati 35 eura mjesečno da bi pokrio ovu razliku koju će platiti u troškovima vezanim za porez. Znači on će biti na nuli. Sa 35 eura povećanom mirovinom. Takvo povećanje će ipak imati rijetki.